Ne, kao što sam pročitao, radi se o izvanrednom otkazu. Građanski nogometni klub posluje sukladno zakonu i sukladno zakonu je donesena ova odluka. Očekujete li da će gospođa Peras sad svoju, ajmo reći, zadovoljštinu potražiti na sudu? Ja to ne mogu prejudicirati, to je odluka gospođe Vlatke Peras. Kako je ona prihvatila tu odluku, je li bila jučer prisutna na izvršnom odboru? Pa ovo ću sad iznijeti s ljudske strane, znači danas tijekom jutra kolega iz izvršnog odbora, Ivan Nauković i ja, razgovarali smo sa Vlatkom Peras. Možete mi vjerovati ili ne, s obzirom na okolnosti, to je bio jedan ugodni i ljudski razgovor i hvala i gospođi Peras i kolegi Naukoviću što su pridonijeli da se jedan ovako, jedan kako god ga nazvali, ali dosta nelagodna situacija odradi u jednim ljudskim uvjetima. Što ste joj rekli, što ona vama rekla kad već spominjete da ste razgovarali? Dovoljno sam vam rekao, mislim da je to. I što je sa dvojicom preostalih članova uprave, gospodinom Podnarom i gospodinom Tomačićem? Jesu li oni prihvatili otpremninu, to jest kako će se s njima dalje postupati? Ostaju li oni članovi uprave ili ne? Pa ne razgovaramo o otpremnini, budući da su obojica članovi uprave građanskog nogometnog kluba Dinamo. Ovdje vjerojatno pucate na nekakav kontinuitet upravljanja klubom. Vi koji pratite Dinamo vjerojatno bolje znate i od mene. Po statutu građanskog nogometnog kluba Dinamo, upravljačka struktura kluba čine je predsjednik, dopredsjednik i uprava. Znači uprava funkcionira i dalje normalno.